Hrvatska se obvezala da će izgraditi i treći stupanj pročišćavanja otpadnih voda prema EU standardima i Zagreb, da bi mogao dalje povlačiti novac iz EU fondova za vodoopskrbu, mora ići u investiciju trećeg stupnja. Doći ćemo i do toga. Evo samo malo još da uokvirimo ovo zemljište koje se nalazi pod koncesijom, znači omeđeno ovom bijelom linijom, i da vidite kako uz postojeći izgrađeni pročistač otpadnih voda koji čine prvi stupanj pročišćavanja otpadnih voda, gdje je u planu da ide treći stupanj pročišćavanja otpadnih voda i gdje je u planu da ide centar za gospodarenje otpadom. Evo, ovdje se znači planira takozvani treći stupanj pročišćavanja otpadnih voda, nagradnja na postojeći prvi i drugi, što je obveza prema EU standardima, a gore, znači na sjevernom dijelu same parcele, koja je pod koncesijom, se planira centar za gospodarenje otpadom.